Molitva mojih svećenika 20. svibnja 1974. Želim te iz dana u dan sve tješnje privinuti na svoje srce da bi ostao posve sa mnom, daleko od ljudskih zgoda i nezgoda, od zbivanja koja toliko potresaju svijet i uznemiruju moju crkvu. Želim te sa mnom u molitvi. Ovo su vrlo važni i ozbiljni trenuci koji zahtijevaju od mojih svećenika mnogo, mnogo molitve molitva mojih svećenika potrebna je za spas svijeta. Neka moji svećenici pobožno slave svetu misu. Neka je proživljavaju. Bogoslužje časova mora ih pozivati da mi posvete svaki trenutak dana. Krunica mora biti čas razgovora sa mnom. O, moraju mi govoriti i slušati me. Jer ja im govorim milo, kao što govori majka sa svojom djecom pa i svako njihovo dijelo učinjeno kroz dan može postati molitvom. To se zbiva kad dopuste duhu da u njima kliče, onome duhu koji i dan danas vapi na izrecivim uzdasima, zazivajući Boga kao oca. Tražite ga kao oca, zovite ga ocem, ljubite ga kao oca za sebe i za svu moju djecu. Vaše svakodnevno trpljenje osposobit će vas za neprestanu molitvu bliže se tako teški trenuci da ih ne možete ni zamisliti. Stoga vas želim pripraviti da biste u pravi čas mogli biti svi spremni. Zato vas pozivam na molitvu.